Jedan dio tog života je otišao. Eto, to mi je žao. Sišao si na stradalni, znao si gdje ćeš koga naći. U kojoj betuli, u kojem kafiću, na kojem izlogu. I sva vrsta zabava je bila pristupačnija svakodnevnom običnom čovjeku nego li je možda danas. U ulicama moga grada trubaduri pjevaju. Veseli smo jer smo mladi, za nas lud je sav taj svijet, na rakete samo misli i svemirski neki let.